Fabaca i njihove tete dječjeg vrtića Kamanje. Međutim, mi moramo sebi utuviti u glavu da naša djeca ili naši unuci nisu nikakva viša bića koja ne mogu i ne trebaju raditi poslove za koje se uvoze ljudi iz inozemstva. Bedastoće Europske unije i s tim na usnama i na srcu, faljan Isus, najbolje doviđenja, živjeli Bog.